Ja sam Darija Jeger i polaznica sam 5. stupnja 37. govorničke škole. Poštovana ravnateljice, cijenjeni izvoditelji i mentori, dragi kolege i kolegice te uvaženi gosti. Zasigurno vam je poznato da sam na prošloj govorničkoj školi bila potpredsjednica Škabora. Time je započela moja politička karijera koja se nadam da će završiti time što ću postati predsjednica Republike Hrvatske. Nedavno smo svjedočili predsjedničkim izborima. U kampanjama su se otvorila mnoga pitanja. Na primjer, kako najbrže izaći iz recesije, koliko je bitno poznavanje engleskog jezika u životu političara, te ko kime upravlja u hrvatskoj politici. No mene je najviše na razmišljanje potaknula posljednja rečenica iz prisege predsjednika koja glasi: "Tako mi Bog pomogao." Stoga ja smatram da bi se trebalo izbrisati zadnji dio iz prisege predsjednika Republike Hrvatske. Svoju tvrdnju sagledati ću sa dva stajališta, države i građana. Govorimo li u Hrvatskoj, moram reći da u prvom članku Ustava stoji da je Republika Hrvatska demokratska država. Članak Ustava 41 glasi: "Sve vjerske zajednice jednake su pred zakonom i odvojene od države." To znači da je po Ustavu Republika Hrvatska sekularna država. Želimo li poštivati zakon, iz prisege se mora izbaciti posljednja rečenica. Možda se neki od vas pitaju zašto bi se izbacio taj dio kada se on može smatrati samo simboličkom. No postoje države kojima prisega ne završava sa tom rečenicom. Na primjer, u Sloveniji i Njemačkoj ta rečenica je stvar izbora. Točnije, u njihovom zakonu članak 49 govori da se prisega može, da se posljednja rečenica može izgovoriti i bez te vjerske formule. Pripadnici drugih vjera, agnostici i ateisti, prisegu mogu smatrati diskriminirajućom. Isto tako, ukoliko predsjednik se očituje kao ateist ili agnostik, kao naš predsjednik Ivo Josipović, građani ga mogu smatrati nevjerodostojnim zato što ne vjeruje u Boga, a izričaj to pri zazivu za daljnu politiku. Možda neki od vas misle da je taj završetak u Republici Hrvatskoj tradicija, ali vjerojatno ne znate da je ta rečenica u zakonu iz 1992. godine nije postojala. Ona je nadodana 1997. godine na inicijativu HDZ-a. Da sažmem, zadnju rečenicu iz prisege predsjednika Republike Hrvatske treba izbaciti. Time bi država napravila veliki korak pri rješavanju dva problema. S jedne strane, sekularizacije države i jednakosti svih građana unatoč njihove vjeroispovijesti i povjerenja u državnog poglavara. Pozivam vas sve da razmislite o ovome, jer narod je taj koji bi političarima trebao biti na prvom mjestu, jer samo je on taj koji može pomoći. Hvala.